Dobar dan, ja sam Andreja Duvančić iz Udruge U ime obitelji. Ovo je još jedan u nizu videa koji snimamo sa našim stručnjacima na temu za koje ste vi roditelji rekli da želite znati više za našu platformu Digitalno savjetovalište. Pa evo, čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti sa nama Ivanu Mišlov. Ona je medicinska sestra koja živi i radi u Zadru i koja će nam danas govoriti na temu prirodno planiranje obitelji. Evo, draga Ivana, pozdrav. Pozdrav. Hvala da ste izdvojili svoje vrijeme za ovu predragocjenu i prezanimljivu temu. Ono što zapravo nas žene zanima, kako to funkcionira. Pa evo, ja ću odmah krenuti sa prvim i nekako najvažnijim pitanjem. Što je zapravo prirodno planiranje obitelji? Prirodno planiranje obitelji je prirodan način za postizanje ili odgađanje trudnoće. Temelji se na promatranju plodnih i neplodnih razdoblja u ženinom menstrualnom ciklusu. I metoda koja se koristi je praćenje plodne sluzi, čiju pojavnost žena prati za vrijeme ciklusa. Kome se ona preporuča? Pa metoda prirodno planiranje obitelji preporuča se svim bračnim parovima koji žele postići ili odgoditi trudnoću. U širem smislu može se preporučiti svakoj ženi od puberteta pa do menopauze koja boljim poznavanjem svog ciklusa želi brinuti kako za svoje spolno, tako i za cjelokupno zdravlje organizma. Što to točno znači? Znači, žena zapravo na taj način, kako ona može pratiti, na koji način ona može planirati začeće? Na taj način ona može pratiti u biti pojavljuje li se u njenom ciklusu plodni dani i neplodni i u kojem dijelu ciklusa se pojavljuju, koliko je ta plodna sluz koja se prati dobra, kvalitetna i kako u biti, koliko traje njen cijeli ciklus. Znači, bitno je li taj ciklus kratak, dug, je li on nekakvim upravljenim razmacima i u biti na taj način ona može postići trudnoću ukoliko ona i muž imaju odnose za vrijeme plodnih dana ili odgoditi trudnoću ukoliko postoji valjan razlog za to i onda recimo imati odnose za vrijeme neplodnih dana. Koliko je pouzdana zapravo ta metoda od izbjegavanja trudnoće uslijed objektivnih okolnosti? Metoda je pouzdana prema istraživanjima nekih 98-99% kod odgađanja trudnoće. I u biti ona najviše ovisi o tome koliko žena dobro prepoznaje svoje plodne i neplodne dane i koliko se muž i žena dobro drže pravila metode kod izbjegavanja trudnoće. Jer ako žele trenutno odgoditi trudnoću, kada mogu, odnosno ne mogu imati spolni odnos. Koja je uloga muža kod prirodnog planiranja obitelji? Uloga muža je da je on podrška svojoj ženi i on kroz tu podršku prihvaća i razumije spolnost svoje žene i on kroz cijeli proces učenja on je aktivno uključen i u biti cijelo vrijeme je informiran u kojoj fazi ciklusa je žena i na taj način oni mogu planirati svoju obitelj svoju obitelj i način na koji će se ponašati za vrijeme ženskog spolnog cikla. Zapravo to je prilika za muškarce, posebno muževe, da razumiju kako naša tijela funkcioniraju i da zapravo shvate na neki način kako je ženino tijelo istovremeno i kompleksno, ali i prekrasno. Posebice i kasnije što je trudnoće i svega ostalog, ali kako to zapravo funkcionira po određenom mehanizmu, točno po procesu. Da, mislim da tu najviše muž može, najviše on shvati koliki je dar ta plodnost i koliko ona utječe pozitivno na cijeli odnos muža i žene. I kroz to se oni naravno uče i strpljivosti, međusobnom uvažavanju i poštovanju. Tako je, jer oni su plodni uvijek, a mi žene samo par dana u mjesecu. Tako je. Iako to ovako izgleda kao da žena lako zatrudni, ali u stvarnosti u biti nije baš tako jednostavno i u biti
čak pogotovo parovi koji žele postići začeća, to im baš ne uspjeva, oni su ti koji najviše mogu reći koliko to zna biti teško. Koje su onda prednosti prirodnog planiranja obitelji? Prednosti prirodnog planiranja obitelji su što je to prirodan, zdrav, jednostavan i besplatan način praćenja ženine plodnosti. Nema nikakvih negativnih učinaka na ženino zdravlje i moralno je prihvatljivo. I rekla bih da najbolje što proizlazi iz toga kvalitetan odnos koji se stvara između muža i žene i muž i žena međusobnim uvažavanjem i komunikacijom još više produbljuje svoj odnos. Koliko je zapravo, evo sad smo rekli da je žena teško može zatrudnjiti iako ne prevladava takvo mišljenje, koliko je zapravo prirodno planiranje obitelji zahtjevno i može li ga svatko primjenjivati ili samo neki? Pa, prirodno planiranje obitelji je konkretno metoda praćenja plodne sluzi. Ona nije tako komplicirana i uz malo truda svaka žena može savladati prepoznavanje svojih znakova plodnosti. I to možemo u biti primjenjivati svaki bračni par koji želi postići odnosno odgoditi trudnoću, a u tome nam u biti uvijek mogu pomoći edukacije koje se održavaju u Hrvatskoj i tu bih istakla Centar za prirodno planiranje obitelji u Zagrebu, Fertility Care sustav i STEM program. Oni svi imaju svoje podučavateljice koje pomažu ženi kako bi ona što bolje upoznala svoj ciklus i prepoznala svoju znači, promjenu ciklusu i prepoznala nebolu dane. I u biti, kako bi prepoznala ima li nekakvih problema općenito vezano za svoju plodnost. Recite, vi ste medicinska sestra, sad kad usporedimo ono svo znanje koje ste vi primili tijekom svog obrazovanja i evo ovakve programe konkretno koje ste vi spomenuli, možete li nam reći jeste li vi i kao žena, i kao majka, i kao supruga, ali evo i kao osoba koja očito se nalazi u tom zdravstvenom sustavu, koliko ste vi prije znali zapravo o tome kako ženino tijelo funkcionira u prirodnom začeću i slično? Je li bilo dovoljno to što ste naučili ili trebalo zapravo ovakve programe proći da još detaljnije uđete u cijelu, dobite sliku? Evo ja kroz svoje školovanje vrlo malo se govori o prirodnim metodama i predstavljaju se po udžbenicima da nisu uopće skoro učinkoviti ali na razini da je samo neučinkovita i tako da vrlo malo se o tome govori i vrlo malo se čak i u javnosti priča o tim prirodnim metodama, posebno praćenje plodne sluze. I bilo je potrebno da se na neki način educiram više o tome da istražim i to sam prvenstveno još prije braka krenula se zanimati za to pošto sam znala da u braku ne želim koristiti kontracepciju i onda sam tražila po internetu i svuda, ali u zadnje vrijeme sam FEM program i sada trenutno Fertility Care. I mogu reći da je to na neki način potrebno jer ono, mi žene smo tako, nismo uvijek sigurne u to prepoznavanje. Iako ako postoji plodna sluz u ženinom menstrualnom ciklusu i ako je ona dobra i kvalitetna, onda žena to lako prepozna stvarno. Evo nije komplicirano, ali mislim da dobro dođe edukacija svakoj ženi koja želi bolje to pratiti. Je li posebno ako se radi o nekakvim razdobljima gdje se želi zbog nekakvog opravdanog razloga odgoditi trudnoća, a da ne govorim parovi koji trenutno ne mogu postići začeće, to im jako dobro, mislim da dosta dobro može pomoći. Dobro, evo, draga Ivana, hvala vam. Ovo je bilo vrlo zanimljivo i meni. Ja također nisam puno znala o tome, ali čula jesam za Fertility Care i evo zapravo preporučit ćemo roditeljima da se malo raspituju za te programe. Evo svi vi koji nas pratite i koje zanima ova tema, slobodno se raspitajte. Dakle, to su programe Fertility Care i FEM, je li tako? Tako je, da.
to je u Hrvatskoj, i Centar za prirodno planiranje u Zagrebu, on je pri Zagrebačkoj nadbiskupiji, mislimo, i oni održavaju skupne edukacije, ima i mogućnost individualnog isto. Tako i ovi drugi, tako i FEM isto ima skupno, individualno se može kasnije obratiti svojoj podučavateljici. Fertility Care ima samo individualno i kroz duže vremensko razdoblje, tako da evo njih bi možda čak i više istakla, mada evo nisam prošla ovo kroz Centar za prirodno planiranje obitelji, pošto je to u Zagrebu, pa nisam, kako sam u Zadru, onda mi nije bilo zgodno. Nema veze. Pa ne znam, ne mogu reći, ali mogu preporučiti jer znam da održavaju. Edukacije, mislim da je dobro bilo što poslušati, jel? Pa evo i ovo što mi pričamo, pa onda malo više istražite. Puno može pomoći, jer sam ja sama u biti pratila svoj ciklus cijelo vrijeme. Tek prošle godine sam krenula s tim da malo bolje to upoznam, jel, ono detaljnije. Tako da, odlično. I držala sam se tih principa što sam istražila i isto je funkcioniralo, jel? Tako da sad, mislim da sad još bolje sa edukacijom. Odlično, dobro je znati da postoji još nešto što nije samo u Zagrebu, nego je dostupno svim ženama u Hrvatskoj, bez obzira na to gdje se nalaze. Dobro, recite. Pa, da, u biti ovo se provodi online i FEM i Fertility Care, pa onda dostupno svuda. Jeli? A van toga, evo, meni je žao što nemamo te centre po ostatku Hrvatske, jer to mislim da je stvarno jako bitno za žene i za, posebno evo i za katoličke žene, mislim da to bi njima puno značilo. Evo vidjet ćemo kako će se razvijati to dalje, hoće li biti još više edukatora i svega i tako. Ja bi voljela biti jednog dana edukator ako to uspijem postići, to bi mi bilo drago, ali evo vidjet ćemo. Odlično. Evo, pa nam se da ćemo onda održati jedan razgovor i na taj način kao vi kao edukatorica, da nam malo još više i detaljnije kažete nešto. Evo, draga Ivana, ja se nadam da ćemo mi još jednom imati prilike razgovarati o sličnoj temi. Hvala vam što ste izvolili vrijeme za ovu temu i hvala vam što ste doprinijeli zapravo, što ste informirali ovoliko roditelja. Vjerujem da će svatko pronaći nešto korisno iz svega ovoga, o onome što su zapravo i roditelji sami htjeli čuti kad su nas kontaktirali. Eto. Hvala vam što ste me pozvali. Do sljedećeg snimanja i razgovora. Pozdrav. Može, pozdrav.